Dobar vam dan. U dnevniku između ostalog donosimo. Na Osječkom Pampasu svečano otvoreni 16. Salori i 23. Motomobil. Do nedjelje 14. travnja pozvani svi da posjete sajmove i to potpuno besplatno. Zakon o raspolaganju poljoprivrednim zemljištem na snazi više od godinu dana, no još uvijek se ne zna po kojem će se modelu podijeliti državna zemlja. Počinje projekt HELP koji će podići kvalitetu života hrvatskih branitelja u Vukovaru kroz pružanje usluge pomoć u kući. Na sajamskom prostoru Pampasa otvorene su dvije manifestacije, 16. sajam lova, ribolova i turizma Salori, te 23. Motomobil, sajam automobila i prateće industrije. Tradicionalno svake godine u travnju sajamski prostor Pampas mjesto je okupljanja i susreta županijskih lovačkih i športsko-ribolovnih saveza, komercijalnih izlagača s programom lova i ribolova, turističkih zajednica, županija, gradova i općina, te streljačkih društava. A tako će biti i ovoga vikenda. Nije rijetkost u okolici Osijeka pa i samom gradu vidjeti sokole. No poseban je doživljaj ovu veličanstvenu pticu upoznati iz neposredne blizine. Priliku za to dobili su posjetitelji Osječkog sajma, zahvaljujući sokolarima iz Slavonskog Broda. Lov sa sokolom je, mi kažemo, vrh lova. Znači dalje ne postoji. Zašto? Zato što je to simbioza čovjeka, ptice i psa. Ptica u biti lovi u prirodi, ona je dresirana, ona lovi za sebe. I mi uživamo ono što se praktično svakodnevno dešava u prirodi, a to je da grabljivica lovi. Ova udruga je jedna od brojnih iz lovačkog i ribolovnog spektra koje su očekivano prevladavale kao izlagači na 16. sajmu lova, ribolova i turizma otvorenom na Osječkom Pampasu. Uz udruge i saveze svoje su mjesto pronašli i komercijalni izlagači. Što ljudi najviše kupuju, što najviše traže? Pa u zadnje vrijeme nekako optike idu najviše, dvogledi, čak i puške i oružje idu dosta. A dosta je i lovaca u ovom području kojima će ovo biti prigoda za razmjenu iskustava, ali prvenstveno kažu za druženje. I što biste vi kao lovac preporučili, evo, za jedan ručak ili bolji fazan ili kunić? Nemojte razdvajati to. Prvo juha pa onda meso. Da. Salori je manifestacija koja na jednom mjestu okuplja brojne potencijale kontinentalnog turizma, a posebno u našem kraju, što je bio cilj organizatora i inicijatora prije 16 godina. U Osijeku, u centru kulture, tradicije hrvatskog lovstva i bogatstvo naših voda, stvori manifestacija koja će prezentirati doživljaj. Bogatstvo naše prirode, naših šuma, naših lovišta, naših voda, kultura, tradicija, gastronomija, običaji, pa sve je to jedan doživljaj koji mi ovdje nosimo sa sobom, jer to je naš zavičaj. Složio se s ovime i zamjenik Osječko-baranjskog župana, podastrijevši statističke podatke o potencijalima, ali i nedovoljnoj iskorištenosti istih. Po prvi puta, evo ove godine, dani hrvatskog turizma održat će se na kontinentu. Veliki je to događaj, a prije svega, evo, nije skromno reći, ali je istinito zasluga Osječko-baranjske županije. Da je teško, slažu se izlagači iz sektora ribolova. Koliko idete po sajmovima, koliko se može poslovati na sajmu? U zadnjih par godina sve manje, postavili smo još par jačih sajmi, recimo tak specijaliziranih sajmova za naš posao. Prije smo išli puno više, sad se više gotovo ne isplati osim par većih sajmi u Hrvatskoj. Predsjednik krovne ribolovne organizacije zadovoljen je suradnjom s resornim ministarstvom. Nadam se da će prijedlog novog zakona biti ove godine usvojen, tako da od sljedeće godine Hrvatski ribolovni savez, svi ovlaštenici ribolovnog prava i svi sportski ribolovci će imati jedan dobar zakon u interesu zaštite ribljeg fonda, u interesu svih organizacija i na kraju samih sportskih ribolovaca. Iako se više govorilo o Saloriju, otvoren je i Motomobil 2019. Ove dvije sanske priredbe izvrsno se nadopunjuju, te sadržajno i programski predstavljaju zaokruženu cjelinu, tako da će ova tri dana sajam biti mjesto promocije, druženja, zabave, gastronomije i harmonije s prirodom. Ono što je bitno za naglasiti jest da mjesta za napredak još ima. Mi smo sigurni da je zapravo Salori, sajam lova, ribolova i turizma, najveći od svih sajmova, ima ih dosta, najveći potencijal za Osječki sajam i za grad Osijek. I očekujemo kad bude gotov novi prostor sajma, kad bude gotov gospodarski centar, da će tek tada ovaj sajam zaživjeti u punom svom obimu i da će zapravo biti na najvećoj mogućoj razini. Sajamske priredbe otvorene su kao i uvijek do nedjelje uz besplatan ulaz i parking.
Iako je Zakon o raspolaganju poljoprivrednim zemljištem na snazi već više od godinu dana, a rok za njegovu primjenu ističe 15. svibnja, još uvijek se ne zna po kojem će se modelu podijeliti raspoložive površine. Poljoprivrednici se pribojavaju kako bi opet sve moglo završiti na korist velikih sustava, a da će oni ostati uskraćeni. Vjerovali ili ne, ali u Hrvatskoj se još uvijek ne zna točan službeni podatak s koliko ukupne poljoprivredne površine raspolaže država, tek se procjenjuje da je to između 800 tisuća i milijun hektara. Udruga obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Hrvatski život organizirala je stručni skup s kojeg je ukazano na vremenski tjesnac u koji se ušlo u provedbu usvojenog zakonskog okvira na terenu. Raspodjela državnog poljoprivrednog zemljišta i upravljanje njom je jedan od gorućih pitanja kad govorimo o hrvatskoj poljoprivredi i o njemu ovisi cjelokupni razvoj hrvatske poljoprivrede. Upravo zbog različitih informacija koje zadnjih mjeseci ili tjedana dolaze u javnost vezano uz konkretnu provedbu zakona o državnom poljoprivrednom zemljištu, odlučili smo se na organiziranje ovako jednog stručnog skupa da bismo dobili konkretne i jasne informacije o tome dokle se došlo u provedbi novog zakona koji je usvojen još prije više od godinu dana, međutim još u praksi nije zaživio. Konkretno, čak 50 do 60% gradonačelnika i načelnika općina na čijem je području državno zemljište još nije usvojilo svoje prijedloge modela podjele. Gospodarski programi koje su jedinice lokalne samouprave bile dužne dostaviti do lipnja prošle godine, dostavljeni su ministarstvu, međutim manje od 1/3 ih je usvojeno, ovi ostali moraju ići na doradu. Prema tome, upravo zbog toga, zakon se ne provodi, zakon stoji, raspolaganje državnim poljoprivrednim zemljištem stoji. Jedine stvari koje se, da tako kažem, aktivno događaju su vezane uz zrcalne tvrtke iz sustava Agrokora, gdje se iz ministarstva, možemo slobodno reći, vrši lagani pritisak na načelnike da potpišu ugovore o produženju koncesije na te zrcalne tvrtke. Mi iz udruge Život smatramo da to nije po zakonu. Mi govorimo ovdje o provedbi dva zakona. Jedan je Zakon o poljoprivrednom zemljištu u kome načelnici i gradonačelnici mogu praktično donositi samostalnu odluku o tome da li žele ili ne žele potpisivati određene ugovore, pogotovo u ovom pitanju anekse ugovore. S druge strane imamo Zakon o izvanrednoj upravi koja se odnosi na Fortenovu grupu i bivšu Agrokor grupu, gdje govori da će se po sili zakona to provesti. I na temu toga smo i na saborskom odboru i proveli raspravu gdje je jasno čelnicima lokalne samouprava da nema prisile da oni moraju potpisati takav dokument. U općini Bilje 2500 hektara je u dugogodišnjoj koncesiji sustava Agrokor, odnosno njenog slijednika, dok je preostalo 660 hektara za podjelu OPG-ovima. Što se toga tiče, općinsko vijeće općine Bilje se još u siječnju odredilo, donijelo svoju odluku kojom je uskratilo meni apsolutno bilo koje pravo i mogućnost da potpišem te anekse ugovora dok se neke stvari ne riješe, dok se neka pitanja koja su nama zaista goruća, ali ne samo nama u općini Bilje, nego i ostalim čelnicima lokalne samouprave i njihovim stanovnicima do tada, ali opet ću reći da što se tiče mene, ja sam nezavisni, na mene zaista do sada nitko nikada nije vršio nikakav pritisak, da isključimo i tu mogućnost. Sve svoje odluke koje donosimo, donosimo samostalno. Nije problem u pravilu u Zakonu o poljoprivrednom zemljištu ili u Ministarstvu poljoprivrede, s obzirom da svi oni koji su trebali biti akteri provedbe zakona, to su recimo i Ministarstvo pravosuđa zbog povrata, pa Ministarstvo okoliša zbog statusa P3 ili PŠ ili ekoloških ili natura područja, pa Ministarstvo urbanizma zbog građevinskih zona i dodjele, pa Hrvatske šume, pa Hrvatske vode. Dakle, previše je vanjskih utjecaja na zakon i on očito ima problem zbog toga što nisu baš svi tako zauzeti da se taj problem riješi, da se s tim raspolaže. I evo, žalim što, dakle, nisam odušen s ministarstvom, to je zadovoljan sam, ali s drugim ministarstvima nisam, jer su mogli i morali puno više pridonijeti da zakon bude provediv. Rokovi za primjenu zakona o zemljištu polako ističu i krajnje vrijeme za konkretna rješenja i djelovanja. U ovome trenutku mislim da nedostaje ključno, to je stav Ministarstva poljoprivrede, zapravo jasan stav, ne uputa kako se provodi, nego jasan stav o tome kako će se zapravo u budućem vremenu potpisivanja tih aneksa, moguće potpisivanje odvijati. Rok je vrlo blizu, 15. svibanja za prijavu izravnih plaćanja, prema tome očekujemo u ovih mjesec dana da će biti vrlo burno po ovoj temi, ali ono što znam da odluke će većina načelnika, gradonačelnika prenijeti na općinska i gradska vijeća i bojim se da tu bit će stav negativan prema potpisivanju, imat ćemo jedan složen, ozbiljan politički i možemo reći gospodarski problem. Zahtijevamo iz udruge Život da se napravi revizija raspolaganja državnim poljoprivrednim zemljištom i u budućnosti da se privatizira državno poljoprivredno zemljište, jer smo jedina zemlja u Europskoj uniji koja još uvijek ima državno poljoprivredno zemljište, a vidjeli smo da upravo takav oblik vlasništva je kamen spoticanja u cjelokupnom razvoju hrvatske poljoprivrede.
Braniteljska populacija sve je starija i treba im pomoć. Prepoznala je to i koordinacija udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara. Prijavili su projekt i dobili gotovo 2 milijuna kuna kako bi osigurali pomoć za 25 braniteljskih obitelji. Provedbom projekta unaprijedit će se kvaliteta života hrvatskih branitelja na području grada Vukovara kroz pružanje usluge pomoć u kući. U Vukovaru je održana početna konferencija EU projekta Pomoć u kući za hrvatske branitelje Vukovara HELP, koji je koordinaciji udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara odobren u sklopu poziva razvoj i širenje mreže izvan institucionalnih usluga za hrvatske branitelje i stradalnike Domovinskog rata. Smatrali smo da branitelji i braniteljska populacija je sve starija, sve više imaju potrebu za pomoć i njegu u kući i evo ovim našim programom i našim projektom 25 branitelja će imati pomoć u kući u trajanju od 2 godine. Ukupna vrijednost projekta je nešto više od 1.940.000 kuna, a EU iz Europskog socijalnog fonda bespovratno sufinancira nešto više od 1.650.000 kuna. To je pomoć, znači ide vam slično kao što imate po općinama i gradovima, od gerontodomaćica, domaćina, vožnja, znači motornim vozilom. U našem programu je i kombi vozilo prilagođeno za invalide koje će braniteljsku populaciju voziti kod liječnika, bolnica i sva ostala potreba koja proizlazi iz njihovih potreba. Znači mi smo spremni pružiti svu potrebnu pomoć u vidu skrbi o braniteljima i njihovoj obitelji. Braniteljska populacija postaje sve starija, a time su i problemi s kojima se susreću veći, pa je ovakav projekt došao u pravom trenutku. Sami znate da je naša populacija sve starija i starija i svakome treba. Ja znam puno ljudi koji ili žive sami ili su u nekim godinama da im stvarno treba pomoć i mislim da će ovo biti korisno i za grad i za udruge koje će to raditi i za branitelje koji su u nekoj poodmakloj dobi, jer kažem, nažalost, svakim danom smo sve stariji i pomoć treba ljudima. Projekt HELP primjer je i zajedničkog djelovanja na lokalnoj razini, a sve s ciljem postizanja boljeg društva. Vukovarska razvojna agencija je pokrenula sve dionike koji su ovim projektima. Moram spomenuti da stvarno bez zajedničkog rada ne bi ni Vukovarska agencija ovo uspjela. Grad Vukovar, braniteljske udruge, Savjet branitelja i na čelu sa Ministarstvom branitelja i Nacionalnom zakladom uspjeli smo realizirati ova 3 projekta. Proces je bio do potpisa ugovora, bilo je tu puno i sastanaka i zajedničkih rješenja. Osmislili smo jednu ideju, okupili naše braniteljske udruge koje su imale interesa i volje sudjelovati u tome i zapravo krenuli u jednu jako lijepu priču koja je ujedinila lokalnu samoupravu, razvojnu agenciju, braniteljske udruge. Kroz ovaj projekt ne samo da ćemo pomoći braniteljima koji su potrebni, nego ja moram naglasiti da će korist imati i lokalna zajednica. Provedbom projekta HELP unaprijedit će se kvaliteta života hrvatskih branitelja na području grada Vukovara kroz pružanje usluge pomoć u kući te osiguravanje uvjeta za socijalnu integraciju i sudjelovanje u svim oblicima društvenog života. U Vukovaru je obilježena 74. godišnjica proboja Srijemskog fronta, a svim žrtvama fašističkog terora počast je odao vukovarski gradonačelnik Ivan Penava uz poruku kako svaki oblik totalitarnog režima u kojemu su ljudi zbog diskriminacije ginuli treba osuditi, jer se na taj način mlađim generacijama odašilje poruka da se takvo što ne treba dogoditi. U spomen kosturnici na Trgu žrtava fašizma u Vukovaru posmrtni su ostaci 388 žrtava fašizma, sustava u kojemu je biti drugačije značilo i smrtnu presudu. Vukovarski gradonačelnik spomen žrtvama fašizma odaju i polaganjem vijenca i paljanjem svijeće, i to na 74. godišnjicu proboja Srijemskog fronta. Danas smo ovdje kako bi obilježili dan oslobođenja grada Vukovara u Drugom svjetskom ratu od fašističkog režima. Znači, s ovim danom partizanske snage su ušle u grad Vukovar i donijele slobodu, kako sam rekao, od fašističkog režima. I zato obilježavamo ovaj dan u spomen na sve poginule u toj pravednoj borbi kontra fašizma. Prve operacije za oslobođenje Vukovara započela su još u prosincu 1944. da bi grad bio oslobođen na današnji dan 1945. Nažalost, povijest je tako htjela da je to oslobođenje od jednog totalitarističkog režima došlo umotano u celofan drugoga,
i nažalost evo i u popodnevnim satima ćemo obilježiti također sjećanje na žrtve, nevine žrtve koje su stradale zbog komunističkog režima koji je ulaskom u grad nažalost se iskalio na nedužnim ljudima, civilima, što je sve ove godine bilo zatirano. Vukovar je oduvijek bio i ostao simbol stradanja, odlučnosti i herojske borbe za hrvatsku domovinu, a to je značilo i brojne žrtve za slobodu. U sklopu druge nacionalne akcije pod nazivom Dani medijske pismenosti na Odjelu za rad s djecom Gradske sveučilišne knjižnice Osijek organizirana je edukativna radionica pod nazivom Pokvareni telefon, koju su studenti medijske kulture organizirali za učenike 3. i 4. razreda osnovne škole Franje Krežme. Drugi dani medijske pismenosti uključuju ukupno više od 180 događanja provedenih širom Hrvatske u više od 60 gradova i naselja, a jedna od njih bila je Osječka edukativna radionica pod nazivom Pokvareni telefon, koju su studenti medijske kulture u suradnji s Odjelom za rad s djecom GISKA organizirali za učenike 3. i 4. razreda osnovne škole Franje Krežme. Radionice su namijenjene više manje djeci kako bi naučili zapravo nešto više o medijima, kako bi naučili što zapravo je medij i kako da budu što bolji i snalažljiviji putem medija, da nauče razlikovati zapravo pravodobne informacije, vijesti koje su točne, one koje nisu točne, što je fake news i što zapravo trebaju znati kada se koriste nekim izvorima, kako pravilno citirati izvore i kako navoditi autore koji su zapravo ključni prilikom nekih njihovih budućih radova i da nauče nešto više zapravo o samim tim medijima, kako su se oni razvijali od povijesti pa do danas i što je danas ključno kada se oni koriste tim nekim društvenim mrežama i kako ih što bolje koristiti kao neki alat za učenje. Kako bolje razumjeti, analizirati i kritički promišljati o medijima, prepoznavajući dezinformacije, a pritom zaštititi privatnost te odgovorno koristiti medije i društvene mreže, osnovna su pitanja na koje odgovore nude drugi dani medijske pismenosti, čiji je ovogodišnji slogan Poštujmo sebe i druge u medijskom prostoru. U našoj radionici želimo pokazati djeci da jedna bajka može imati različite krajeve, ovisno o autoru i kako su oni prilagodili tu bajku na svoj način. Dakle, želimo djecu osvijestiti da ne uzimaju sve onako kako piše, nego da razmisle o onome što su čuli i da budu svjesni o tome na kakav utjecaj imaju mediji na njih i što oni mogu zapravo naučiti iz njih. Cilj edukativne radionice bio je senzibilizirati osnovnoškolsku djecu za prepoznavanje važnosti verbalnih i neverbalnih poruka koje se svakodnevno razmjenjuju. Odgovore na osnovna novinarska pitanja učenici su primijenili na poznatoj dječjoj priči o crvenkapici. Kako se tebi čini ova radionica? Pa jako je dobra, radili smo svega u skupini i tako. O čemu se tu radi? Koja je tema radionice? Pa sad smo radili kao nešto o crvenkapici, a bilo je prije kako su ljudi i životinje komunicirali. Znači, komunikacija se u zadnje vrijeme vremenom sve poboljšala i način i brzina. Da. A na koja pitanja sad morate odgovoriti u ovoj priči ili svim pričama? Na tko, što, kada, gdje, zašto i kako. Kako ti se sviđa ova radionica? Super mi je i sviđa mi se jako i zabavljamo se. O čemu pričate ovdje? Pričali smo kako su ljudi prije komunicirali i sad radimo nešto o crvenkapici, trebamo napisati gdje je bila, kako se to dogodilo, što je radila i tako. To su znači ta osnovna novinarska pitanja, jel da? Da. Kako ti se sviđa općenito taj novinarski posao? Pa sviđa mi se, ali ne bih sad baš radila taj posao. Četiri člana tekvando kluba Osijek nastupila su na međunarodnom turniru održanom u zagrebačkoj dvorani Sutinska vrela pod nazivom Plemeniti turnir Zaprešića 2019. koji je ujedno bio drugi kriterijski turnir za izbor juniorske reprezentacije Hrvatske za europsko prvenstvo. Na turniru je nastupilo 475 natjecatelja iz 59 klubova iz Slovačke, Mađarske, Slovenije i Hrvatske, a osječki su klub predstavili Ana Pešikan, Marko Šimon, Filip Zahirović i Patrik Grgić. Zapaženije nastupe ostvarili su Marko Šimon u kategoriji do 55 kg i Patrik Grgić u kategoriji do 78 kg koji su osvojili brončane medalje. Članovima tekvando kluba Osijek preostaje još juniorsko prvenstvo Hrvatske 15. lipnja u Splitu koje će biti posljednje kriterijsko natjecanje za izbor juniorske reprezentacije.
Sutra će u većem dijelu zemlje biti pretežno oblačno uz povremenu kišu. Na kopnu će puhati slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na krajnjem istoku sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenim predjelima između 3 i 8, a najviše dnevne u kopnenoj Hrvatskoj od 6 do 10 Celzijevih stupnjeva. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep vam pozdrav!